Dobar vam dan, dragi učenici, i dobrodošli na nastavu iz predmeta Glazbena umjetnost za drugi razred srednje škole. Naša današnja tema je oratori, kantata i pasija. Za današnji rad trebate računalo, tablet ili mobilni telefon spojene na internet, uključene zvučnike i papir i olovku. Ponovimo zajedno. U razdoblju baroka skladatelji stvaraju nove instrumentalne vrste, a to su koncert, suita, sonata i fuga. Nastaju i tri nove vokalno-instrumentalne vrste, a to su opera, oratori i kantata. Iz prethodnog razdoblja renesanse skladatelji su preuzeli pasiju, motet i misu, kojima su dodali orkestralnu pratnju. Poslušajmo sada tri kratka ulomka iz jednog oratorija, jedne kantate i jedne pasije. Vaš zadatak je odrediti tko sve sudjeluje u izvedbi dijela i kakav ugođaj odgovara primjerima, svečani, lirski ili dramatski. Vjerujem kako ste uspješno odredili kako sva tri ulomka izvode solisti, zbor i orkestar. I oratori, i kantata, i pasija sastoje se od brojeva. Brojevi mogu biti arije, recitativi, dueti, terceti, kvarteti, zborovi ili orkestralni brojevi. Primijetili ste kako su to iste cjeline koje ima i opera, ali za razliku od opere, u oratorijima, kantatama i pasijama nema scenskih elemenata poput kostima, scenografije, glume ili plesa. Za razliku od istog izvođačkog sastava, oratori, kantata i pasija međusobno se razlikuju po ugođaju koji prevladava u nekom od oblika. Oratori ima pretežito svečani ugođaj i duljeg je trajanja. U kantati prevladava lirski ugođaj i ona je nešto kraćeg trajanja. U pasiji prevladavaju dramatski ugođaji i pasija ima unaprijed određen sadržaj. Oratori se pojavio početkom 17. stoljeća u Italiji u vrijeme protureformacije. Tada su svećenici zajedno sa svojim vjernicima u prostorijama za molitvu čitali ulomke iz Biblije i pjevali jednostavne duhovne pjesme koje su zvali laude. U početku razvoja oratorija razlikujemo dvije vrste, oratorio vulgare,
Na narodni, pretežito talijanski jezik, tekst je u stihovima i izvodio se izvan crkve, i oratorio latino, na latinski jezik, tekst je bio u prozi, a izvodio se u crkvi. Oko 1640. godine imamo jedinstven naziv oratori. Prema sadržaju razlikujemo svjetovni i duhovni oratori. Remek dijelo barokne, oratorijske i glazbe uopće je oratori Mesija Georga Friedricha Händla. Tekstove o Mesiji iz Starog i Novog Zavjeta izabrao je i povezao u cjelinu Händlov prijatelj Charles Jennens. Tekst oratorija je na engleskom jeziku. Naime, Händel je, kao što znamo, rođen u Njemačkoj, u gradu Halleu, ali je veći dio svog života proveo u Londonu, pa se prijevodom na engleski jezik na neki način htio što više približiti zahtjevnoj engleskoj publici. Oratorij je podijeljen u tri dijela i sadrži 53 broja. U prvom dijelu opisuje se rođenje i djelovanje Mesije, u drugom muka, smrt i uskrsnuće, a u trećem pobjeda nad smrću i vjera u vječni život. Ovo velebno djelo Händel je skladao za samo 24 dana. Zbor je u središtu svih Händelovih oratorija, a posebno u Mesiji. Zborovi opisuju radnju, uzdižu vjerske osjećaje i tumače glas naroda. U oratoriju Mesija imamo 19 zborskih brojeva. U njima Händel na najljepši mogući način iskazuje svu zvukovnu raskoš barokne glazbe. Prisjetimo se samo zvukovnosti Aleluje koju smo slušali na početku. U zborovima očituje se i svo Händlovo skladateljsko umijeće jednako uspješno i u instrumentalnim, i u homofonim, i u polifonim dijelovima. Poslušajte sada ulomak iz zbora broj 12, For Unto Us a Child is Born, i pokušajte prepoznati instrumentalne, polifone i homofone dijelove. Ovaj zbor opisuje radosno raspoloženje naroda zbog rođenja djeteta koje će postati spasitelj. Nakon slušanja možete preko poveznice koja se nalazi u popisu ispod video lekcije provjeriti svoje prepoznavanje i odslušati zbor u cijelosti. Izvedba oratorija Mesija bila je u Dublinu 1742. godine.
Tom prigodom muškarci su zamoljeni da kod kuće ostave mačeve, a žene da ne obuku pocuknje kako bi što više ljudi stalo u dvoranu. Nakon izvedbe jedan gospodin prišao je Hendlu i rekao mu kako se baš dobro zabavio. Hendl mu je na to odgovorio: "Dragi moj gospodine, boljelo bi me kada bih ljudima svojom glazbom pružio samo zabavu i užitak. Moj je cilj učiniti ih boljima." Prigodom jedne izvedbe u Londonu, kojom je prisustvovao i engleski kralj George I, čuvši aleluju, on se ustao, a za njim i sva publika, i ostao stajati do kraja. Običaj stajanja kod izvedbe aleluje ostao je u Engleskoj sve do danas. Veličanstvena melodija aleluje i danas je inspiracija mnogim glazbenicima različitih žanrova. Pasija je djelo koje opisuje Kristov križni put, muku i smrt prema jednom od četiri evanđelja. Izvodi se u crkvi na Veliki petak. Pasija je nastala još u srednjem vijeku, kada razlikujemo motetsku pasiju, koja je pretežito polifono skladana, i koralnu pasiju, koja je skladana pretežno homofono. U baroku pasija je vrsta oratorija. Remek djelo svjetske i barokne pasionske baštine svakako je muka po Mateju Johana Sebastiana Bacha. Skladana je u dva dijela, a danas razlikujemo dva izdanja. Jedno u kojem imamo 78 brojeva i drugo u kojem imamo 68 brojeva. Muka po Mateju skladana je za soliste, dva zbora i dvostruki orkestar. Prepuna je simbolike brojeva, a kroz cijelu skladbu provlači se koral Provjeri svoje pute. Bach je još skladao i muku po Ivanu. Sačuvani su dijelovi muke po Marku, a autorstvo muke po Luki još je upitno. Najdramatičniji prizori muke po Mateju svakako su prizor suđenja i prizor Kristovog umiranja, koji ćemo i poslušati. Posljednja rečenica prije Kristovog umiranja je recitativ, a Isus opet povika jakim glasom i ispusti dušu. Mi ćemo ga poslušati, a vi odgonetnite koji instrument prati recitativ i koje glazbene sastavnice oblikuju njegov dramatski ugođaj. Nakon recitativa slijedi koral na tekst "Ako jednom otići moram, ne napusti me tada." Odredite kako je koral oblikovan, homofono ili polifono, i kakav je njegov ugođaj. Mm.
Vjerujem da ste uspješno prepoznali da orgulje prate recitativ. U baroku razlikujemo dvije vrste recitativa. Recitativo seco uz pratnju orgulja ili čembala i recitativo accompagnato uz pratnju orkestra. A koje glazbene sastavnice oblikuju dramatski ugođaj? To su melodija, uzlazna u prvom dijelu rečenice, a silazna na riječi ispusti dušu. To je dinamika, glasna u prvom dijelu, a tiha u drugom, a svakako najjači dramatski element je pauza. Koral, ako jednom otići moram, ne napusti me tada, oblikovan je homofono, a njegov ugođaj je smiran, dostojanstven i meditativan. Muka po Mateju prepuna je lijepe glazbe, što je danas potaknulo mnoge glazbenike da je obrade za svoj instrument i izvedu na njemu. Kantata je u početku baroka bio naziv za skladbu namijenjenu pjevanju, za razliku od skladbe namijenjene sviranju. Kantata je skladba skladana za manji broj izvođača, kraćeg je trajanja od oratorija i pasije i pretežito je lirskog ugođaja. Kantate dobivaju naziv prema početnim riječima teksta. U baroku razlikujemo crkvenu kantatu koja se izvodila u vrijeme bogoslužja prije ili poslije propovjedi i svjetovnu kantatu koja se izvodila u aristokratskim salonima. Poslušajmo i usporedimo dva kraća ulomka koja slijede. Odgovorite i na pitanje jesu li ulomci iz crkvene ili svjetovne kantate. A što volim pjesme zvuk, volim blage noći tihi muk, volim šumu djeku polje, ja sam uvijek dobre volje, volim sunce, volim dan, volim dragi rodni kraj. Vjerujem kako ste prepoznali da se radi o istoj melodiji, možda ste prvo i pjevali u školskom zboru, a to je u stvari arija iz jedne svjetovne kantate, kantate Johana Sebastiana Bacha, seljačke kantate, koja opisuje prizore sa sela. Bach je skladao 20 svjetovnih kantata, od kojih je možda i najpoznatija kantata o kavi, koja opisuje šaljive događaje jednog oca i njegove kćeri, koja je velika ljubiteljica kave.
Johann Sebastian Bach skladao je i crkvene kantate, od kojih je 200-tinjak sačuvanih. On je radio kao kantor u crkvi Svetog Tome u Leipzigu i za nedjeljnu službu skladao je crkvene kantate. Najčešće su imale 5 do 7 brojeva, a glavna ideja i sadržaj bio im je protestantski koral. Obrade korala svjedoče o Bachovoj iznimnoj genijalnosti. Nakon Bachove smrti, gotovo 80 godina uopće se nije izvodila njegova glazba, sve dok skladatelj Felix Mendelssohn nije ponovno izveo muku po Mateju i to u crkvi gdje je nekada i sam Bach radio. Na taj način cijeli svijet je ponovno upoznao genijalnog skladatelja. Ja vas sve lijepo pozdravljam, a putem poveznice na linku provjerite što smo danas naučili.